Dobar večer, lijep pozdrav svima. Ja bih kao predsjednik povjerenstva za Rijeke iz kamena uputio nekoliko samo zahvala, prije svega mojim kolegama književnicima koji su se odazvali od Zagreba, Dubrovnika, Orebića, Neuma, Stoca, Sarajeva, Viteza, Mostara, Širokog Brijega, Ljubuškog. Hvala i svima koji su posjetili ovu književnu manifestaciju ljubiteljima pjesničke riječi. Hvala općinskom poglavarstvu Čapina na čelu sa doktorom Smiljanom Vidićem koji već četvrtu godinu podržava ovu manifestaciju, bez čije pomoći je ne bi mogli organizirati. Isto bih zahvalio i svim sponzorima koji su nam pomogli, znači, u organiziranju same manifestacije, od Makat hotela gdje se ovdje održava manifestacija, do vina Zadro, Hercegovina vina, Čičke vinarije, restorana San Marino u Čapini, slaščarne Palma. Što reći nakon održavanja, znači, ove četvrte manifestacije, nego da smo presretni da općina Čapina ima jednu ovakvu manifestaciju kojom se može pohvaliti. Ja ću govoriti dvije pjesme, jednu noviju i jednu stariju. Prva pjesma se zove Nespitno. Na šari smuculje zasijao mlađa, crna udovica tka mrtva slovca. Razvrnut prpor na spalištu nudi okrke drijemavice. Prispah željan poljave mira i da mi rasan san ne dira. Usnuh zemljom razbacane glave, kletva uročice trave. Iz beslovničke tmice bježe vode čudesnice. Usred palila i pogorila, bezumničkog cilja iznikle travke od umilja. A mi, vindar sebi jednaki, bogoljubno vapija smo. Nemoj nas zanećati Bogu kad prispijemo na točila, dobra te ruka ručno. Druga pjesma, Mene kupi vjetar. Bilo nas je 7 robova na trgu drijeva, svi odreda zori. Dojezdiše kupci galijana, opip mišica, zagled zuba, zveka dukata, ne žele. Zadovoljno trljaju ruke, odavna ne bi ovakve ponude. Prvog izvedoše Stojana, kupiše ga nebesa, ne bi cjenkanja, najveća ponuda. Drugog izvedoše Peru, nasta cjenkanja. Ruke dižu vode, ruke dižu gore, ruku podignu i kamen, ali gore rekoše amen. Treći pokleknu u okovima anđelko, nasta galama, stiska, vika, dreka, pobiše se zmije i mravi, dobiše ih mravi, ali zmijama osta nada. Četvrti istupi Nikola, svjetlost je strpljivo čekala, sve obacija, nitko i ne pokuša da se suprotstavlja. Mile pokorno stade peti, molitva driješi kesu prije zanavljena. Mak je šesti stao ko znamen, najviše ponudi stajača kamena. Gurnuše imene pred noge bogate, ruke digoše polja, potegoše i mora. Rukama mahnu kameni i petar, a mene na kraju kupi vjetar.